Tik uz najbolje hrvatske hotele, kampove i turističke destinacije smjestio se štand sa poznatim obilježjima. Nakon prošlogodišnje sramežljive promocije, krenula je prava kampanja. Jako je važno da budemo na ovom sajmu, to je Europska prestonica kulture, projekt koji ima jaku turističku privlačnost, projekt koji zaista ima mogućnost promovirati grad i županiju. Dakle, ne samo program koji će se dogoditi 2020, već sve ono drugo što čini atraktivnosti našeg grada i naše regije. Plan je na račun EPK do kraja 2020. godine dovesti 4 milijuna posjetitelja u Primorsko-goransku županiju. Željeli smo iskoristiti održavanje ovog sajma u Berlinu, vjerojatno jednog od najvećih turističkih sajmova, gdje smo naravno uz ostale hrvatske predstavnike posebno izdvojili Rijeku sa programom Europske prestonice kulture, ali i svim onim ostalim što Rijeka u turističkom smislu nudi. I na taj način imamo namjeru i kroz ovu godinu, a i naravno kroz 2019. sudjelovati na većim turističkim sajmovima. Posao za dovođenje Njemaca u Rijeku pripao je turističkim agencijama, koje su družile snage i uskočile u kulturni avion za Berlin. Svake godine sve više i više radimo, suradnja je sve bolje i kvalitetnija upravo kroz programe. Sad ovom prilikom savjetujemo turiste što će se dešavati 2020. i koliko će zapravo Rijeka biti značajna destinacija u toj godini na karti. Do kraja 2020. sprema se oko 1000 kulturnih događanja, a od toga bi 10% trebalo otpasti na turističke atrakcije. Hoće li to biti dovoljan mamac za 4 milijuna gostiju, ostaje za vidjeti.